Ima jedan naš pjesnik iz Jajca kojeg starije generacije vjerojatno nisu učile u školama u bivšem sistemu, a zvao se Nikola Šop. I tematika njegovih pjesama, on je pisao uglavnom svoje pjesme između Prvog i Drugog svjetskog rata. I ta njegova tematika duhovnih, socijalnih tema nije bila nepoznata u to vrijeme. Međutim, on je imao jedan originalan pristup toj tematici. To je vrijeme, ako se vratimo malo u prošlost, vrijeme nakon industrijske revolucije. Prije, možda kod nas je to sve kasnilo poprilično, koji sve što kasni, kad pogledamo jedan zanatlija, jedan obućar, koje je njemu vrijeme potrebno da napravi jedne cipele? Kad su došle tvornice, fabrike, mogle su 1000 puta više proizvest za jedan sat nego što je mogao jedan zanatlija proizvest. I to je vrijeme kad ljudski rad gubi na vrijednosti, a samim time gubio je na vrijednosti i čovjek radnik. I tako u to vrijeme, s jedne strane, pojavljuje se komunizam kao reakcija na tu socijalnu nepravdu. I komunizam, dakle, propovijeda u svojim nekim idejama to besklasno društvo u kojem više neće biti podjele na bogate, siromašne. Komunizam propovijedao raskinuće s tradicijom, sa svim oblicima navezanosti na tradiciju i takozvanog religioznog zatupljivanja. S druge strane, u to isto vrijeme, u crkvi, u cijelom svijetu rastu pokreti laika, vjernika, koji na tragu svih papinih poziva prije toga bore se za dostojanstvo ljudskog rada i dostojanstvo čovjeka radnika. I to treba nam i to biti na umu, da je to vrijeme velikog procvata Franjevačkog svjetovnog reda, ono što mi kažemo treći red. I danas mi imamo jedno pomalo iskrivljeno mišljenje o trećem redu, da je to za starije žene koje se Bogu mole. Međutim, kad mi sjetimo se, kaže moja mama bila trećoredica, moja pokojna baba bila trećoredica, to sve bile žene koje su kod djevojke pristupale trećem redu. I u tom duhu, u tom kontekstu te socijalne pravde, donošenja kršćanskih vrednota među te radnike, piše i svoje pjesme i pjesnik Nikola Šop. I ako pogledamo samo naslove njegovih pjesama, recimo jedna se zove Molitva da svi imaju posla. Druga, Isus čita novine. Isus u posjeti kod nas. Kuda bih vodio Isusa i tako dalje. I svi ovi naslovi pjesama u stvari sugeriraju nam Božju prisutnost u ljudskoj svakodnevici. Da je Bog prisutan u čovjekovom svakodnevnom životu. I kaže pjesnik Šop, piše o tome kako bi želio Isusa ugostiti u svojoj kući. Kako bi mu ponudio na stolu svoj sirotinjski kruh. Kako bi ga odveo u praznu štalu, u praznu pojatu gdje više nema stoke, nema sijena. Kako bi Isusa odveo krojaču da mu sašije odijelo. I na koncu, kaže, odveo bi Isusa u krčmu, tamo, kaže, gdje ljudi od jada razbijaju čaše i dočekuju prve jutarnje pjetlove. Pjesnik je vjerovao da Isusova prisutnost ima moć da čovjekovom svakodnevnom životu dadne smisao. Isus u današnjem evanđelju koje smo malo prije čuli, nakon uskrsnuća, nakon susreta učenika prema Emausu, dolazi ponovno među svoje učenike koji su zatvoreni u jednoj prostoriji u strahu i sumnjama. Isus dolazi među njih i pita ih, pa zašto ste još uvijek u sumnjama i strahu? Kalvarija jest bila, smrt na križu jest bila, međutim dogodilo se uskrsnuće. I izgleda da nije samo Toma bio nevjeran, nego tomu da shvatimo kao jedan tip čovjeka, profil čovjeka, u stvari tip svakoga od nas u svim našim sumnjama i strahovima. I vjerojatno su svi učenici, kako u ovom evanđelju stoji, da su svi učenici bili u strahu. Jer čovjek traži nešto opipljivo kako bi vjerovao. Teško je vjerovati u nešto što se ne vidi, što se ne osjeti, što se ne može opipati.
A Isus dolazi i njima kaže, zašto ste još u strahu? I da bi im dokazao, pokazuje im svoje otvorene rane na rukama, na nogama i pita ih, imate li šta za pojest? I on kaže, imamo ribu, daju mu, on sjeda s njima i jede ribu pred njima. I mi, braćo i sestre, imamo velik problem s rutinom. Kako nadići onaj svakodnevni život da ne prijeđe u dosadu? Uzmemo primjer, recimo, svakom đaku, svakom učeniku, studentu, dodije svaki dan ići u školu, svaki dan sluša predavanja nastavnika, profesora, odraslima, dodije svaki dan ići na posao, susretat ljude s kojima možda ne dijelimo zajedničku riječ na poslu. Mužu, ženi, dodije, ne ide se rado kući poslije posla jer se izgubilo obiteljsko zajedništvo, svećeniku dodije propovijedati, ispovijedati, susretat ljude, obilazit ljude. Kako onda toj ljudskoj svakodnevici dati smisao? Nema naravno recepta, nema neke čarobne formule. Međutim, ima jedna stvarnost kojom se možda može nadići ta dosada svakodnevnog života. A to je čuđenje. Jedna od najopasnijih stvari za čovjekov duh. Kad kažem čovjekov duh, ne mislim samo na najvjerski život, nego općenito čitavog čovjeka, jedna od najopasnijih stvari je podrazumijevanje. Kad podrazumijevam stvari u svakodnevnom životu. Podrazumijeva se da moram ići na nedjeljnu misu. Podrazumijeva se da, ne znam, ako već 10 djece u razredu gdje moje dijete ide ima neki bilo kakav mobitel, da mora i moje dijete ima takvo. Manjkanja čuđenja nad običnim svakodnevnim stvarima. Ako mi nedostaje čuđenja, nego recimo podrazumijevam stvari, da svi trebaju otići odavde jer ovdje nema budućnosti kod nas, onda ne primjećujem kraj sebe mladiće, djevojke, ne primjećujem mlade obitelji koje unatoč svemu žele ostati. Na koncu nama manjka i čuđenja pred svetim, pred tajnom svetog. Ako mi nedostaje čuđenja, nego podrazumijevam stvari, onda me dolazak na nedjeljnu misu uopće ne privlači, nego idem ili jer sam navikao ići nedjeljom na misu, ili idem iz straha pred Božjom kaznom, ili možda idem na misu jer je to zanimljiv događaj na kojem susretnem drage ljude neke, ili me možda dira u srce propovjed nekog svećenika. Čuđenje pred svetom, kakvo nam čuđenje treba? Zamislimo sad kad dijete vidi prvi put u životu neku stvar, kad se izvede dijete prvi put na snijeg, pa prvi put vidi. E takvo nama čuđenje treba, recimo, pred tajnom ove Euharistije, pred tajnom svetom, kao da sam prvi put na misu došao. I kad bi mi sebi posvješćivali češće to čuđenje pred svetim, čuđenje pred tajnom mise, pred tajnom Božijeg silaska u naš svijet, u naš svakodnevni život, mi više ne bismo bili isti ljudi. Međutim, za čuđenje treba imati vremena. Treba ponekad život zaustaviti, smiriti na trenutak. I uzmimo jedan primjer iz svakodnevnog života. Vjerojatno među nama nema ovdje nikoga ko nije barem u životu jednu voćku zasadio, jedno drvo, ko nije ubacio jedno sjeme u zemlju da nikne iz zemlje. Pa kad ubaciš ono sjeme u zemlju, zagrneš ga, treba vremena da proklija klica iz onog zrna. I kad iznikne iznad zemlje, pa ga okopaš u prvu ruku, u drugu ruku, zagrneš ga i vidiš kako pred tvojim očima raste to sjeme, ta biljka. I na koncu ubireš plod. I mi kršćani u stvari u tom svemu vidimo Božji prst. Vidimo kako je sve do usitnicu uređeno na ovoj zemlji. I u nama se rađa zahvalnost Bogu na daru zemlje koja nas hrani, na daru sunca koje daje život i grije, na daru kiše koja to zalijeva. I danas u društvu u kojem mi živimo vidimo da čovjek dolazi na mjesto Boga, da čovjek postaje Bog. I kad se izgubi poredak, ta razlika između stvoritelja i stvorenja,
Kad se izgubi ta razlika između Boga i čovjeka, čovjek uzurpira mjesto Boga i sebe proglasi Bogom i odlučuje kad i koliko ko drugi može živjeti. Isključujemo Boga iz svojih planova. Vrhunac Božjeg djela, ako dakle imamo tu razliku između stvoritelja i stvorenja, onda znamo da je vrhunac Božjeg djela čovjek. Vrhunac Božjeg stvorenja čovjek. I nebitno bio on loš ili zao, nebitno činio zlo ili dobro. Da je svaki čovjek i najveći zločinac i najveći grešnik na svijetu stvoren na Božju sliku. Tako piše u Postanku. I nebitno kako se zvao, kako se molio, da je svaki čovjek Božja slika. I zato je za duhovni rast čovjekov, osim u misi, osim u klanjanju, važno Boga i Božja djela prepoznavati u svojoj svakodnevici. Tamo gdje psalmi kažu, psalam 1 govori, Duh Božji obnavlja lice zemlje. Isus se rodio među ljudima i među ljudima umro. Isus uskrsnuo i ponovo dolazi među svoje učenike. Ponovo dolazi i među nas danas. Nek nam, braćo i sestre, srca budu otvorena da se možemo čuditi pred ljepotom svih Božjih stvorenja, da se možemo čuditi pred ljepotom naše svakodnevice, pred ljepotom čovjeka kao krune Božjeg stvaranja i na koncu da se možemo čuditi pred ljepotom svete mise. Amen. Thank you.
Gospodine naš Isuse, koji si nam dao milost da te svojim umrlim očima gledamo u ovom presvetom sakramentu tvoje ljubavi prema nama. Daj nam, molimo te, osjetljivo oko i srce za ljepotu tvojih dijela, da naš život bude proslava tvoga veličanstva i tvoje svemoćnosti. Ti si nakon uskrsnuća došao među svoje učenike, obuzete strahovima i sumnjama, opterećene traumama i tragedijama. Iako su s tobom 3 godine provodili vrijeme, nisu te upoznali. Mislili su, jer si bio ubijen, da si duh, a ti si došao među njih kao jedan od njih, s otvorenim ranama, ali živ. Molimo te, daj nam vjere, makar kao ono zrnce gorušice, da te i ovom presvetom sakramentu i u svom svakodnevnom životu ne gledamo kao duha, nego kao živoga Boga prisutna među nama i s otvorenim ranama u svakom čovjeku koji pati. Pomozi nam da u svakodnevnim stvarima primjećujemo izljeve tvoje dobrote prema nama. Gospodine Bože naš, divno li je ime tvoje po svoj zemlji? Što je čovjek da ga se spominješ? Sin čovječi, te ga pohađaš. Ti ga učini malo manjim od anđela, slavom i čašću njega ovjenča. Vlast mu dade nad dijelima ruku svojih, njemu pod noge sve podloži.
Gospodine, tebi su poznata naša lutanja i izdaje. Znaš naše slabosti i nevjeru, ali i znaš da te želimo ljubiti, da želimo biti bolji. Daj nam, molimo te, malo one snage i odvažnosti svetog Jure, da izdržimo kušnje koje nas opterećuju. Borimo se, ali često padamo pred napašću klanjanja samima sebi i svojim interesima. Ovdje se klanjamo Tvome božanstvu, ali se u svojim obiteljima, zajednicama, radnim mjestima opet klanjamo vlastitoj komociji i svojim umišljenim božanstvima. Oprosti nam naša lutanja. Daj nam izdržljivosti da ne pokleknemo pred zlom i pod teretom zla. Molimo te da naše klanjanje tebi, svome stvoritelju, ne bude samo ovih nekoliko minuta pred presvetim sakramentom, nego da cijel naš život bude klanjanje u duhu i istini. Kad padnemo, molimo te, Gospodine, uzmi nas blago pod ruku i podigni. Budi naš mir i naše ufanje, jer nemirno je naše srce dok se ne smiri u tebi. Kyrie eleison.